Dobar dan dragi ljudi, ja sam Ante Vranković, sada je 11 sati, nalazim se tu na Zrinjevcu, tu je jedan skup podrške sucu Dobroniću, znači predsjedniku Vrhovnog suda. Evo da vidite malo i Zrinjevac, tu je bilo nekoliko policajaca, sada ih je malo manje kad se vidjelo da nas neće biti baš puno. Dakle, ovo je zgrada Vrhovnog suda i ja sam došao izraziti također podršku gospodinu Dobroniću, no međutim htio sam vas upozoriti da ne znam kako će zapravo ta cijela stvar teći. Zbog toga jer znamo da smo imali jako loše iskustvo sa prethodnim predsjednikom Vrhovnog suda, gospodinom Sesom. Evo ja sam u to 31.5. urudžbirao otvoreno pismo u kojem sam dokazao i to otvoreno pismo je pročitalo do sad nekakvih 6-7 tisuća ljudi, da je 95% slučajeva kod nas se rješava nezakonito, znači suprotno zakonu, suprotno sudskoj praksi i suprotno dokazima u spisu. Znači suci potpuno ignoriraju sve i to se slaže donekle sa podacima iz Srbije gdje je taj postotak 80%, to isto imate na YouTube-u na mojim videima, i sa navodima suca Kolakušića koji je rekao da u predstečajnim nagodbama je taj postotak ide čak i do 100% nezakonito riješenih predmeta. Par dana kasnije, dana 7.6. ja sam od 50 sudaca koliko sam pokazao da rade nezakonito. Evo tu imate taj popis tih sudaca, samo čas da otvorim jer puše vjetar. Evo ga, samo sekundu, ovako. Dakle, u tih 37 odluka, 35 je bilo nezakonito. Evo ovdje imate popis tih sudaca i sve moje tvrdnje možete provjeriti na internetu, da su cijeli spisi skenirani i mogu vam reći da niko od ovih sudaca me nije prijavio. Dakle, pod brojem 50 vidite, evo čak i gospodin Đuro Sesa i on radi radikalno nezakonito, radio je i prije i nakon toga. Uglavnom, ja sam dana 7.6. njemu se obratio i prijavio sam od 50 sudaca koji rade nezakonito, sam tražio stegovnu odgovornost samo njih 5. Evo tu je, vidite, Božica Barlović, onda dalje je Zoran Sršen, onda dalje je Blaženka Butigan-Matić, Filka Pejković i konačno je samo čas ne mogu sad naći, ali evo sutkinja Vesna Valetić. Sve podatke ćete imati u linkovima ispod ovoga videa, tako da ćete moći, i ja ću snimiti još dosta videa o svemu tome jer su to nevjerojatno važne teme. Uglavnom, gospodin Sesa mi na ovaj dopis, znači na prijavu, od 7.6. ove godine nije odgovorio. Onda kada je on otišao, gospodinu VD predsjedniku Marinu Mrčeli sam također isto prijavio, 3.8. ni on mi nije odgovorio. I tu sam mu ja dao još dokaze na koje ću se kasnije malo vratiti, da sami suci Vrhovnog suda rade radikalno nezakonito i čine kriminal, teška kaznena djela. I ja ću vam dati dokaze za to i točno ću vam reći koji su to suci, mada gotovo svi suci na svim sudovima to rade, pa tako i na Vrhovnom sudu se bave kriminalom. I mi imamo zapravo situaciju, kako kaže, luđaštva, zbog toga jer napokon su počeli i psihijatri i novinari i saborski zastupnici prozivati suce da to što radi one, da ta količina očitoga zla je zapravo luđaštvo. Evo, psihijatar Vukušić kaže, tko nam to sudi u ovoj državi, poštujem tu struku, ali mnogima je mjesto kod mene. Onda dalje imate isto da jedan sudac dole u Dalmaciji ima tešku psihijatrijsku dijagnozu i dalje radi. Uglavnom, evo ga,
ima još tih dokaza dosta, ali evo sad samo da vam kažem, za predsjednika Vrhovnog suda Đuru Sesu se tvrdi da pravno nije normalan, ne da on pravno nije normalan, on ni inače nije normalan, to se vidi po mnogim stvarima, ali i to ne kažem samo ja, ali prije svega on je kriminalac, zlotvor, i ja imam dokaze o njegovim kaznenim djelima i oni su već objavljeni i ja ću njega radi toga vrlo uskoro, kao i njegovog asistenta u kriminalu Vihora Kušpilića, stegovno prijaviti. Dakle, niti na ovaj prijavu stegovnu od 3.8.21. Gospodinu Mrčeli nisam dobio odgovor. I sad šta je problem, ja sam dakle i sadašnjem predsjedniku, znači novom predsjedniku Vrhovnog suda, gospodinu Dobroniću također prijavio dosta toga, to jest ove prijave sam proširio, ja ću vam sad pokazati da sam ja to urudžbirao na vrijeme, znači pred više od mjesec dana, no problem je u tome da iako sam ja to urudžbirao na vrijeme, evo sad ću vam pokazati te prijave, evo ga, ovako, dakle, evo ga, najprije sam gospodinu Mrčeli 24. rujna još dodatno urudžbirao dopunu prijave i onda sam, evo ga, 22. listopada urudžbirao gospodinu Dobroniću i 5. studenog sam opet gospodinu Dobroniću, evo ga 5. studeni, Radvan Dobronić, dakle ponovno dopuna i konačno, evo ga, samo ću vas da vidimo, evo ga, mora biti još jedna, 12. studenog, evo ga ponovno, znači gospodin Dobronić, predsjednik suda, znači opet dopuna za Vesnu Valetić, no međutim ni na koju od tih dopuna, znači niti ovu od 12.11, niti ovu od 5.11, a niti na ovu od 22.10. nisam dobio od gospodina Dobronića odgovore, kao što nisam dobivao niti od gospodina Sese. Znači spada da za sada, tako ispada, iako ja podržavam za sada još uvijek gospodina Dobronića, možda za već koji dan ga neću podržavati više zbog toga jer se vidi da on zapravo ne odgovara u zakonskom roku, a može se desiti da uopće neće odgovoriti. Tako da ću vas još o tome izvijestiti jer se može desiti da tim njegovim izborom da su se tresla brda, a da se zapravo rodio samo miš. Ja sam bio na razgovoru kod gospodina Dobronića, to vam mogu i dokazati, evo tu je njegova, znači, posjetnica, vizitka, znači evo ga predsjednik suda, i iako sam ja govorio o ovim prijavama, njih sam spominjao, zapravo sam došao neke druge stvari mu ukazati, neke za opće dobro, ali sam spominjao kao ilustraciju ove moje prijave. Dakle, on za te prijave gotovo da nije znao, ignorirao je to kada sam ja govorio, onda sam mu sad nedavno poslao mail na koji nisam dobio potvrdu da ga je primio, pa sam mu se javio preko Facebooka, ni za to još nisam dobio potvrdu, mada se vidi da je vidio moju poruku preko Facebooka. Uglavnom, hoću reći da je sad situacija dosta problematična i da moramo vidjeti da li će on uopće raditi onako kako smo se mi nadali, zbog toga jer je u tom razgovoru, znači u zgradi Vrhovnog suda, ja sam bio sa još jednom gospođom iz udruge Veronika Vere koja je tu udrugu osnovala, gospođa Nada Landeka. On je nama rekao da će on rješavati ovrhe, ali problem je u tome da su ovrhe samo 5 do 15% cijelog problema i to me podsjeća, to otprilike kao da je drug Tito rekao na Sutjesci, on je zapravo rekao ranjenike nećemo ostaviti, a gospodin Dobronić kao da je rekao neke ranjenike ćemo ostaviti, one koji su mene zgodni te ćemo sačuvati, te ćemo spašavati, a ove ostale ćemo ostaviti pa neka ih ovi moji luđaci, dakle kolege luđaci, jer većina, ja to odgovorno govorim, dakle pod puno materijalnom i kaznenom odgovornošću, većina pravosudnih djelatnika, a osobito sudaca se ponašaju kao potpuni luđaci, to sam vam sad malo prije pokazao da čak i psihijatri kažu. Ima jako puno dokaza o tome, u zadnje vrijeme ih se suce naše generalno oslovljava vrlo često luđacima i tu se vidi da su oni zapravo pročitani zahvaljujući gospodinu Mamiću, a sada djelomično i zahvaljujući
kriminalu i zataškavanju kriminala Zlate Hrvoj Šipek. No, evo da idemo polako prema kraju, ja bih vam samo htio pokazati jedan šlagvort, jednu točku na i, kako se to, na primjer, na jedan zvjerski način suci samog Vrhovnog suda bave kriminalom. Ovako, pred godinu dana, 23. Dakle, vidi se tu lijepo, 23.2.2020. Gospođa Sonja Štakić obratila se Vrhovnom sudu povodom njezinog spora sa tajkunom Željkom Oreškovićem Macolom, koji ima jako puno veza u pravosuđu. On je njoj dao nezakonit otkaz i ona je radi toga između ostalog i odbolila, i tu se vidi da je ona, znači, 13.2. prijavila da ima od svega toga i težak oblik raka i dala je dokaz za to. Dakle, tu vidite njezin nalaz sa datumom recentnim, znači 20 dana ranije, 25.1.20. Zloćudna novotvorina štitnjače, znači težak rak i vrlo ozbiljan. I gospodin, ali to je stvarno gospodin, znači jedan od jako rijetkih ljudi koji su gospode na tom sudu, možda čak i jedini, Damir Kontrec, znači on je predsjednik građanskog odjela, bio i mislim da je još uvijek, i 28. veljače, znači 2 tjedna kasnije, odgovara 28. veljače 2020. da je on požurnicu poslao u spis i da, dakle, je napravio koliko se može do njega, znači 28.2. Hvala ti. Uglavnom, dakle, to je taj predmet gospođe Sonje Štakić. Uglavnom, ona je u 6. mjesecu dobila presudu koja je međutim datirana 5.2.2020. Dakle, vidi se da je ta presuda antidatirana. Ja se nadam da će se takve stvari prestati događati. Naime, nemoguće da je presuda je donesena protiv nje, znači nemoguće da je donesena 5.2.2020. jer ste iz odgovora gospodina Kontreca od 28.2. vidi da 28. nije bila riješena. Ako nije bila 28. riješena, nije mogla biti riješena niti 5. obzirom da je to ranije. Naime, ovim trikom su neki od sudaca pokušali zapravo premostiti to njezino teško stanje i donijeti presudu protiv nje kao da oni nisu znali da ona ima rak. A ovdje možete vidjeti, ja sad neću čitati, ali vidite jasno koja su to imena tih sudaca koji su to donijeli. Evo opet piše lažan datum 5. veljače. I na kraju, evo samo da vidite njezinu ustavnu tužbu, ta presuda je vrlo sramotna zbog toga jer su oni donijeli presudu, dakle, protiv vlastite sudske prakse. Kaže, nejasno radi kog su to objektivnih razloga niži sudovi, pa tako i sada Vrhovni sud Republike Hrvatske, odlučiti zanemariti dugogodišnji stav Vrhovnog suda Republike Hrvatske u takvim predmetima, te pogrešno primijeniti materijalno pravo. Dakle, to se dešavalo za gospodina Đure Sese, ja se nadam da za gospodina Dobronića se to sad više neće dešavati, ali mi ćemo vas izvještavati kao udruga i ja kao privatna osoba o tome kako radi Vrhovni sud i to vrlo uskoro ćemo znati konkretne nove stvari. Eto, toliko za sada od mene, da vidite još malo sud, hvala vam i to bi bilo sve.